Agencija za pravni promet i posredovanje nekretninama naručitelj je projekta građenja zgrade na kat s 10 stanova na parceli u Krapinsko-zagorskoj županiji u razvoru. Već više od 20 godina se POS-ovi stanovi nisu gradili na području naše županije. Mislim da je to jedan jako velika stvar, jedan podstrek za daljnji rad. Imamo listu od 18 mladih obitelji koji su se javile za stambenu ovu omotnicu i siguran sam da će ovi stanovi koje ćemo graditi, a u pitanju je 10 stanova, da će biti odmah iskorišteni, da će biti odmah popunjeni, a to neće biti kraj ovom projektu jer na toj parceli gdje je planirana ta izgradnja, planirana je i već imamo neki idejni projekt i za drugu i treću takvu stambenu jedinicu, jer to je ono što trebamo ovdje u Kumrovcu, jer na taj način ćemo zadržati ovdje mlade obitelji i jedan uvjet im u životu dati, a to je da imaju jedan mirni kutak, jedan mirni dom, siguran dom koji obuhvaća i predškolsko obrazovanje, školsko obrazovanje, sve to ovdje u Kumrovcu imamo, trebaju nam takvi stambeni objekti da možemo zbrinuti sve koji žele ovdje ostati, a i ne samo ostati, nego i doći živjeti u Kumrovec. Građenje objekta trajaće godinu dana. Sad je izgrađeno u Hrvatskoj više od 9000 stanova u vrijednosti od 650 milijuna eura, od čega su poticana sredstva Republike Hrvatske veća od 160 milijuna eura. U vašoj županiji, Zagorsko-Krapinskoj, nažalost nije se do sad pokazao preveliki interes. Izgrađeno je svega 89 stanova, što meni kao direktor, odnosno ravnatelj APN izuzetno žao, ali mi je zato drago što je općina Kumrovec prepoznala ovaj program i što će zajedno sa APN-om ući u izgradnju ovih prekrasnih stanova koji su ovi mladi ljudi osmislili i nacrtali. Od 2016. do 2019. godine u Ministarstvu prostornog uređenja, graditeljstva i imovine rješenje za stambeno pitanje za više od 18.000 obitelji najvećim se dijelom našlo putem stanova Agencije za pravni promet i posredovanje nekretninama, te također dio putem stanova iz programa poticane stanogradnje. A onda se pričalo da će se mladi ljudi zadužiti, da neće imati sredstvo uopće za otplatu kredita. Pitam sada ravnatelja, veli, ni jedan jedini slučaj ne postoji da bi došlo do ovrhe ili bilo kakvog problema. Ima uvijek nekih životnih situacija, ali zakon je omogućio da se i to rješava, pa APN vrlo kvalitetno to i rješava, što mu je na kraju i zadatak koji mu je dala Vlada Republike Hrvatske. Ja očekujem u idućem razdoblju, u sljedeće 4 godine, novu stambenu politiku Republike Hrvatske, koja će se temeljiti na svim iskustvima do sada koji su bili. Očekujem da će se više komunicirati s jedinicama lokalne samouprave, da će Vlada direktno dogovoriti model, da svaka jedinica lokalne samouprave koja je spremna dati 50% za izgradnju stana, da će i država dati svojih 50%, da će država odraditi sve od nabave zemljišta pa do same izgradnje i na kraju prepustiti stanove jedinici lokalne samouprave koja će odlučiti tko će koristiti te stanove. Posebno je istaknuta nemogućnost otplate stana plaćanjem najma. Za one koji nisu kreditno sposobni trenutno da si kupe stan, pa uđu u najam, plaćaju najam nekoliko godina, a onda kad budu kreditno sposobni, da onda imaju i mogućnost otkupiti taj stan, a di će vrijednost samog stana se smanjiti za onaj iznos koji su platili najam. O tome već govorimo dugo i mislim da bi to trebali napraviti. U nekim državama Europske unije se tako radi, ali manje daje država zato jer su decentralizirana sredstva puno veća, pa općine i gradovi imaju svoja sredstva, puno jača. Pa to mogu, ali mislim da u Hrvatskoj je to nemoguće, da se država mora uključiti. Radi se, recimo, u 4 godine bi se moglo napraviti sigurno 10.000 stanova tim modelom, a možda u samom gradu Zagrebu, koji je najveći
trenutno ima potrebe za tim 5-6 tisuća stanova svake godine, ako bi to saživjelo, bi bilo potrebno za naše mlade ljude. Moramo razmišljati o njima, da nam ne odlaze van, da ostanu ovdje. Osim osiguranja dobre plaće, moramo im riješiti stambeno pitanje. Izuzetno smo puno radili na dječjim vrtićima. Mislim da sad o tome više nema nekih velikih priča. Sredstva su došla u općine i gradove, osigurana su sredstva za izgradnju vrtića, dodatnih kapaciteta, a onda za ovom stambenom politikom i zaokružimo cijeli sustav. Ali ja bih opet uveo APN-ove kredite za kupnju kuća u ruralnim krajevima, kuće koje više nitko ne koristi, a da mladi ljudi uđu u te kuće i da ih urede i žive u njima. To bi trebao biti drugi dio tog stambenog programa. Ja sam siguran da ukoliko ćemo odlučivati o tome u iduće 4 godine, da će se taj program riješiti u roku godinu dana. Vrijednost je projekta planirane stambene zgrade u Kumrovcu s 10 stanova približna 850 tisuća eura, s tim da općina osigurava priključke koji nisu uračunati u taj iznos. Prodajna cijena bit će 1500 eura po kvadratu.